Dobro večer, poštovani gledaoci. Danas je u Bosni i Hercegovini bilo umjereno do pretežno oblačno, mjestimično sa sunčanim periodima. Visina snježnog pokrivača na vrhu Bjelašnice iznosila je 80 cm. Prvi dan nove radne sedmice obilježit će umjereno do pretežno oblačno vrijeme, mjestimično sa slabom kišom, dok je u višim predjelima moguć i slab snijeg. Po kotlinama iz riječne tokove bit će magli ili niskih oblaka. Vjetar u Bosni slab sjeveroistočni, a u Hercegovini jugoistočnog smjera. Jutarnja temperatura od minus 10 do minus 3, na jugu do 7, a najviša dnevna od minus 1 do 5, na jugu zemlji do 14 stepeni. U Sarajevu umjereno do pretežno oblačno, jutarnja temperatura oko minus 1, a najviša dnevna oko 4 stepena. Za naredna tri dana meteorolozi nažalost najavljuju oblačnost i padavine uz blagi pad temperature zraka.